Puno košarke imamo. Krenimo s onim što je bilo uh, sinoć. Igralo se još jedno kolo Eurolige, igrao se derbi. Uh, u Pireju je gostovao Real Madrid sa Marijom Hezonom. On je bio dosta motiviran jer igra u Pireju protiv Olimpijakosa. Znamo njegovu veliku ljubav prema Panatanikosu. Vjerojatno tamo nije ni dočekan na najbolji način u Pireju. Međutim, Real nije došao do pobjede. Olimpijakos je složio i bogatu i dobru momčad i izgubio je prethodno kolo u, od Min, u Minhenu od Bajerna, tako da mu je ova utakmica bila straš, strašno važna i uspio doći do, do pobjede. Tako je, Real, evo, 3-3, u 3-3 ima u Euroligi, u prvenstvu isto je kašljucao, nije to još to. Bolim pjakos dobar, to sam, rekao sam da ćete pitati pa mi reci ovoga Saša Vezenkov, je li to najbolji evropljanin, znači Bugarin, je to najbolji evropljanin u Europi u ovom trenutku, po tebi? Pa ja mislim da nije, iako postoje nekakva istraživanja koje je radila Euroliga u oči sezone, napravili upitnik među GM-ovima svih Euroliških klubova i njih 70% se čak odredilo da je Saša Vezenkov igrač koji radi najveću razliku u Euroligi trenutačno. E sad, Saša Vezenkov je prije dvije godine bio MVP Eurolige, nakon toga je otišao u NBA i ta se avantura nije najbolje završila, on se vratio i vratio se za preko 4 milijuna uh, eura neto u, sljedećoj, u, u ovoj sezoni znači to je novac koji nema nitko u Euroligi trenutačno m, tako da od njega se očekuju velike stvari znači, kod Vezenkova je uvijek taj problem što je on košarkaš koji uh, i nekad je to stvar za naslovne stranice on je znao zabijati po 20 pojena bez da udari loptu u pod Nijedan dribbling napravi. Koja ja gledam košarku, ja uvijek mislim da u košarci razliku rade oni igrači koji su na lopti, koji mogu vi kreirati i sebi, a i svima drugima. Vezenkov nije, nije, nije taj. Ako me pitaš da li je po meni Vezenkov najbolji europljanin iz te strane... Kad smo, mislim, kad smo kod izbora već. Ovdje. Mislim da nije, kad smo već kod izbora. Ali definitivno on je jučer bio preko 20 poena s tim da je tih nekakvih 7-8 poena zabio na kraju iz nekakvih hokova u napadu, nekakvih no, onako čistih situacija. Međutim, neosporno je riječ o klasnom igraču. Da li je najbolji, vjerojatno nije.